Pa SOA je trebala znati, ali mi ne znamo je li obaviješten premijer, možda je premijer obaviješten, a nije ništa poduzeo. Dakle, to je pravo pitanje koje je važno postaviti u javnosti. Vrijeme je i da premijer i SOA daju informacije javnosti što su radili, što su poduzimali, kakve informacije imaju. Uostalom, prema informacijama koje su se pojavile u medijima, navodno su Amerikanci našim službama dali popis osoba iz političkog života koji su financirani od strane Ruske federacije, posredno ili neposredno. Zašto se s tim ne izlazi? Možda zato kako ovaj spin koji je premijer išao prodati opoziciji na ruski pogon bi tada pao u vodu, jer bi se pokazalo da upravo iz vladajuće stranke imamo one koji su nalinkani na ruski kapital i ruske veze.